Srdačno vas pozdravljam i dobrodošli danas na moj kanal. Danas bih htio sa vama da razgovaram o tome kako izgraditi svakodnevno povjerenje u braku. Mnogi ljudi kada pomisle na povjerenje u vezi, vjerojatno razmišljaju o obnavljanju povjerenja nakon jednog incidenta u kome je povjerenje osporeno ili izgubljeno. Postoje neki razlozi zbog kojih povjerenje postaje problem u vezama. To su obično neiskrenost, nepouzdanost i izdaja. Važno je fokusirati se na izgradnju temelja povjerenja od samog početka jedne veze. Da biste spriječili zamke navedenih razloga za gubitak povjerenja, evo 4 praktična i konkretna načina da uspostavite i održite povjerenje. Dakle, izgradnja svakodnevnog povjerenja u braku je od suštinske važnosti za pravilno funkcionisanje bračne zajednice. Kao prvo, kaži šta misliš i misli ono što kažeš. Vaša riječ je važna, zato je važno da uskladite dela sa riječima. Primjer za to je poštovanje obaveza. Ako kažeš bit ću tad i tad da ti pomognem, trebalo bi da budeš tamo toga dana. Izuzetno je lako obećati nešto, naročito u novim vezama, jer vam je stalo do te osobe, ali nanosi se mnogo više štete kada daš obećanje koje ne možeš da ispuniš. To ne znači da ne možeš da se predomisliš u vezi nečega što si obećao. Samo obavezno treba da obavestiš partnera. Izgovaranje onoga što mislite i značenja onoga što govorite omogućava vašem partneru da zna da može da veruje vašim rečima. Drugo, prenesi svoje namere jasno. Efikasna i jasna komunikacija je važna za održavanje uspješne veze kako na profesionalnom području, sa prijateljima, ali isto tako i sa porodicom. Podjednako je važna i u romantičnim vezama. Vaš partner nije čitač vaših misli, zato izgovorite svoje namere i ako treba, ponovite ih ponekad. Na primjer, ako želite da zajedno odgledate neki film u sredu uveče, obavestite unaprijed svog partnera o tome. Drugi primjer je, ako razmišljate o velikim životnim promjenama u budućnosti, obavestite svog partnera. Prenošenje vaših namjera obaveštava vašeg partnera o tome šta mislite kako ne bi morao da pogađa, pretpostavlja ili pak da bude iznenađen. Treće, priznaj svoje greške. Pouzdanost i odgovornost su važni u svim odnosima. Vaš partner želi da zna da ćete priznati kada ste pogrešili, a mi svi pravimo greške. Izgradnja povjerenja u vezi je odgovornost i pitanje je kako možete da je poboljšate i obavezujete se da nećete napraviti još jednu grešku. Nema garancije da nećete pogrešiti, ali bar napravite plan da ograničite tu grešku koju ste već ranije učinili. I četvrto, uvek govori istinu. Ovo izgleda kao nešto nerazumno, ali bili bi iznenađeni kada biste znali koliko ljudi dobrog srca lažu. Dobri ljudi lažu da bi izbjegli sukobe, da bi izašli iz situacije i da bi ugodili osobi pored sebe. Kada ste neiskreni u vezi u malim stvarima, misli se na takozvane bele laži, to drugima
otežava povjerenje kada su u pitanju veće stvari. Alternativa da kažete belu laž jeste da date sebi vremena da razmislite o tom pitanju. Na primjer, recite, još nisam siguran mogu li da se izjasnim kasnije. Ili, osjećam se emotivno pogođen zbog ove teme, želio bih da se izjasnim o tome kada se budem osjećao drugačije. To su bolje opcije odlaganja. Govoriti uvijek istinu prvi je korak u uspostavljanju svakodnevnog povjerenja u vezi. I na kraju, budite potpuno dosljedni. Ova 4 praktična savjeta za izgradnju povjerenja u svakodnevnim vezama pomoći će vam da započetne vezu na čvrstim temeljima. Ako ste sada u vezi, zavirite u sebe i zapitajte se da li vežbate ili praktikujete ova 4 savjeta. Ako to nije slučaj, odaberite ono područje na kojem ćete aktivno raditi. Vežbajte jedno područje ove 2 nedelje pre nego što pređete na sljedeći savjet. Izgradnja povjerenja je maraton, a ne sprint. Budite strpljivi i uzmite sebi vremena da dođete do cilja. To će vam sasvim sigurno pomoći da vaša veza postane bolja. Naravno, ako to već nije slučaj. I na kraju, želim vam puno uspjeha i strpljenja u izgradnji međusobnog povjerenja, ako je to vaša potreba. Ako u vašem braku već postoji čvrsto međusobno izgrađeno povjerenje, budite ponosni na to i očuvajte ga do kraja vašeg života. Srdačan pozdrav, do sljedećeg susreta na ovom kanalu.